od neprijatelja Jugoslavenske narodne armije da otiđe iz Splita i Hrvatske, a povod za okupljanje je bila višednevna blokada sela Kijeva koje je ostalo bez vode, hrane i medicinske pomoći. U višesatnom prosvjedu blokirane su snage JNA, te je s komande skinuta jugoslavenska zastava, a Ivica Balić, riskirajući vlastiti život, podigao je hrvatski barjak na oduševljenje okupljenih prosvjednika. Taj je barjak podignuo isti naš Ivica Balić i ove godine, dobrovoljac Domovinskog rata, današnji pričuvni časnik Hrvatske vojske. Pozdravljam gospodina zamjenika župana Luku Brčića, gradonačelnika grada Splita Ivu Baldazara, njegove zamjenike, predsjednika gradskog vijeća, gradonačelnika grada Solina Boženka Bobana. Pozdravljam gospodina Juru Šundova, vijećnika grada Splita, jednog od organizatora prosvjeda ispred Banovine tadašnje 91. i prvog predsjednika Hrvatske udruge sindikata, današnje Hrvatske udruge radničkih sindikata. Također pozdravljam sve ostale nazočne, a posebno splitsku četvorku gospodina Ivana Begonju, Ronalda. Kako smo ovdje u uvodnom dijelu čuli, bilo su to trenuci, kako kažemo često puta, ponosa i slave. Aktere, posebno tih događanja, na poseban način želim pozdraviti i zahvaliti u ime Splitsko-dalmatinske županije, u ime svih žitelja Splitsko-dalmatinske županije, jer događanja prije 24 godine su zasigurno bili plod ljubavi, altruizma, hrabrosti i borbe za opstanak. Evo danas, 24 godine poslije, skupili smo se ovdje, kako sam rekao, najprije da zahvalimo tim ljudima, ali isto tako uz ovu dužnu memoriju da i mi danas koji smo na određenim pozicijama, svatko u svom rangu, svatko u svojoj mogućnosti, uključi se u borbu za egzistencijalni opstanak i naše županije i Republike Hrvatske. Danas se vode neke druge borbe, borbe znači za ostanak ljudi ovdje na svojim vjekovnim ognjištima, za egzistenciju i zasigurno hrabrost ovih ljudi prije 24 godine ovdje na Banovini nije samo smjerokaz, ona je korektiv, ona je obveza da svatko u tom zadatku dade svoj maksimum, dade svoj obol. Hvala svima, poštovani organizatori, predstavnici sindikata, poštovani branitelji, poštovani gospodine Baniću, vas posebno moram pozdraviti zajedno sa vaša četiri suparnika ili suborca, dragi mediji, dragi gosti. 24. obljetnica nečega što je počeo kao sindikalni prosvjed u organizaciji sindikata i što se vrlo brzo pokazalo da nije samo sindikalni prosvjed, nego da je u stvari jedna izraz naroda za nečim potpuno drugim, za nečim da se okonča jedna stanje, jedna situacija koja više nije bila prihvatljiva hrvatskom narodu i svim hrvatskim građanima koji su tako razmišljali. Danas, 24 godine nakon toga, ponovno gospodin Balić diže zastavu, sindikati organiziraju, puno manje ljudi je došlo, ali ciljevi su tu neki. Ne bih baš rekao da su isti, ali mislim da je vrijedno i vrijeme da se podsjetimo na ciljeve koji su tada na početku bili izraženi, a to je dakle borba za radnička prava, borba za radna mjesta, borba za punu zaposlenost, za bolji život radnika. Onaj drugi dio smo ispunili, nažalost, nakon teških krvavih godina, ali ovaj prvi dio, mislim da smo još daleko od toga i da u tom smislu sindikati ponovo bi trebali imati veću ulogu, veću snagu, veći broj i da kad ih pozovu da dođe što više ljudi. Tako da se svi oni koji odgovaraju za takvo stanje ipak sjete da postoje oni o kojima bi trebali briniti. To se odnosi naravno i na mene i na sve ostale političare. Dragi prijatelji, danas je obljetnica velikog radničkog prosvjeda kad nas je okupila težnja za slobodom koja je bila ugrožena ratom i agresijom. Prisjećamo se s ponosom zajedništva i odlučnosti te hrabrosti zahvaljujući kojima je izborena sloboda. Ali, nažalost, uz taj ponos osjećam golemu tugu i bijes, jer danas slobodu nemaju brojni građani Lijepe naše. Slobodno nije 317 tisuća blokiranih građana,
550 tisuća umirovljenika s mirovinom manjom od 2000 kuna, 297 tisuća nezaposlenih, tisuće zaposlenih koji radi u 35 tisuća blokiranih poduzeća dulje od godinu dana. Mogao bih navoditi ovdje mnoštvo statističkih podataka i umjesto toga ću samo izreći konstataciju da se gospodarstvo i svijet rada trenutno osjećaju kao grogirani boksač pred padom. Izazovi današnjeg društvenog trenutka su veći i teži nego li 1991. godine. I zbog toga moramo biti svjesni svoje uloge i svojih mogućnosti. Ne dopustimo da nas pogrešne ekonomske politike tjeraju u egzistencijalnu neizvjesnost, iseljavanje i prodaju djedovine. Oduprimo se sprezi banaka, kriminala i neučinkovitog pravosuđa i pokažimo da smo za dobrobit naših obitelji i za slobodu spremni donositelje odluka primorat da uistinu služe narodu. U to ime na dobro nam došla Sudamija.